još jedan poraz za Inter, rezultat utakmice protiv Lokosa 2-1. 20 mladih pjevačica sudjelovalo na dječjem festivalu Prvi glas Zagorja. Promocija zagorske tradicionalne kuhinje u zagorskim selima. Legende, zmajevi, radionice i predstave na ovogodišnjem Legend Festu. Dobar dan, gledate vijesti televizije Zapad. Subotnja utakmica između Intera i Lokomotive prekinuta je u 38. minuti zbog olujnog vremena i kvara na električnim instalacijama. Susret se nastavio u nedjelju, a u konačnici su slavili gosti iz Zagreba. Očito je prekid utakmice 6. kola prve lige više donio Lokomotivi nego Zaprešićanima, koji su u subotu bolje ušli u utakmicu. Lokomotiva je blitzkrigom u nedjeljnom nastavku susreta povela preko Kastratija već u prvih 7 minuta, a u konačnici i pobjedila s rezultatom 2-1. Jedini pogodak za žute zabio je Ivan Mamut. Pa drago što sam zabio, ali šta to vrijedi kad nismo pobjedili. Na mene je da radim, a trener će odlučiti ko će igrati. Puno je tu bilo nesreće za Zaprešićku momčad, a počevši od ozljede najboljeg strijelca Serderova. Znači, dvije ekipe. Jučer jedna, danas druga, to je nevjerovatno. Toliko pehova, toliko nam se stvari događa da Serdi jučer dobije udar, da danas ne može igrati. To je katastrofalno stanje. Bila je ovo još jedna utakmica u kojoj Inter igrao na mahove i povremeno djelovao kao ozbiljna momčad. Ipak, to povremeno nije bilo dovoljno za prvu pobjedu u sezoni. Jer mi imamo u određenim trenucima nešto, ta ekipa zgleda na nešto, ali moram priznati da u određenim trenucima onda kvaliteta igra svoju ulogu koja nas košta. Bivši Interovi junior i Ljubić i Soldo uživaju sve veću minutažu u prvoligaškom nogometu, a po riječima Toplaka, ukoliko iskusniji ne podignu svoju razinu igre, izgubit će mjesto u prvih 11. Ja se neću zadovoljiti sa zadnjim mjestom, neću biti zadnji, ako ću primijetiti da je nekima igračima svejedno da ih to ne dira, morat ćemo ih udaljiti. Ako treba, igrat ćemo s juniorima. Pa naravno da sam sretan, svi sanjaju da igraju prvo, da se razvijaju tu kroz našu prvu HNL i da idu dalje u Ligu peticu, naravno to je svima san snova. Nadam se da ću svaku utakmicu i svaku minutu iskoristiti na što bolji način. Ovim porazom Inter je pao na posljednje mjesto Hrvatski Telekom prve lige, a u sljedećem kolu očekuje ga težak zadatak na Rujevici protiv Rijeke. Dvadeset djevojčica natjecalo se na ovogodišnjem festivalu Prvi glas Zagorja, a pobjedu je na kraju odnijela Lara Brizić iz Poreča. Više u prilogu. Da je glazba veliki dio kulturne ponude općine Sveti Križ Začretje, potvrđuje festival Prvi glas Zagorja, koji se održava više od 50 godina. Ove godine na dječjem festivalu nastupilo je 20 djevojčica koje su izvele se od zagorskih klasika preko autorskih pjesama pa do svjetskih evergreena. Očekivala sam maksimalno treće mjesto jer cijelo ljeto nisam ništa radila. I onda sam bila ovako kao ajde doću samo da se upoznam malo s drugima i tako. I sad kad sam dobila prvo mjesto, ja nisam mogla vjerovati da sam je dan na trenutak. Nisam mogla ni sad ono wow. Iskreno iznenađena sam, nisam očekivala, stvarno sam uzbuđena, tako sam sretna, znači ne mogu pisati. Jako sam uzbuđena, nisam vjerovala da ću osvojiti tu treću nagradu, bilo je mnogo dobrih natjecatelja, stvarno svi su jako lijepo pjevali i jako sam onako iznenađena sam. Moram priznati, program je bio jako hrabar. Mrvicu nedostaje edukacije u vokalnom smjeru, ali mi je drago da se tinejdžeri i ta populacija mlađa u slobodno vrijeme bavi pjevanjem i da im je to glavni hobi. Dok je Lara izvela pobjedničku Haleluja, Lana i Paula predstavili su sa hrvatskim pjesmama Stop, Natali Dizar i U dobro i u zlu Borisa Novkovića. Najviše mi se kod te pjesme sviđao tekst i onako ljubavna, ja to volim, takve pjesme, tako da evo, to sam odabrala jednostavno. Pa ja tu pjesmu pjevam već godinu dana na svakakvim festivalima, tako da sam bila sigurna, ali opet je bilo malo treme. Odabrala sam tu pjesmu jer je bila velika želja mojeg tate da ju pjevam, pa sam ju odabrala i na tako je izašlo da ju pjevam, eto ga. Smatram da su nagrade dostojne i da su ovoga pravedno izabrane. Meni je osobno bila velika čast i evo, pozivam svu djecu da se podružimo i sljedeće godine, da to sve bude još više ovoga uzbuđenja i ljepše atmosfere.
Festival traje sve do subote 31. kolovoza, a već danas u 19.30 na Trgu Hrvatske kraljice Jelene možete uhvatiti s 13 opatovine predstavu kazališta Histrioni. U dvoru Veliki Tabor održao se drugi Legend Fest, koji je ove godine u središte stavio Zmaja, u Hrvatskom Zagorju poznatijeg pod imenom Pozoj. Pregrž dječjih radionica, predstava i ostalih događanja privuklo je veliki broj ljudi. Legend Fest i ove je godine svojim posjetiteljima ponudio pregrž zanimljivih radionica, predavanja, predstava i izložbi. Tema zmajeva privukla je popriličan broj velikih i malih koji su se, između ostalog, mogli okušati u izradi zmajeva i tradicijskih igračaka. U službenom dijelu programa postoji nekoliko radionica vrlo zanimljivih djeci. Jedna je oslikavanje lica, pa izrada zmajevog jaja, pa ćemo imati nagradnu igru, djeca će tražiti zmajeva jaja. Izrađivat će se zmajevi, oni starinski, nekadašnji, koji su se vukli na uzici da su onda mogli letiti po zraku. Dio programa bile su i hrvatske autentične igračke, inspirirane hrvatskom kulturnom baštinom. Zanimljivo je da je projekt nastao suradnjom studenata prve godine studija za dizajn Arhitektonskog fakulteta. Svaka igračka je inspirirana jednim dijelom Hrvatske, znači imamo, predstavljamo kroz igračke i kontinentalnu i mediteransku Hrvatsku, znači možemo izrađivati narodne nošnje. Igračka zvutka se zapravo igra sa, služi sa nošnjama, dakle možemo oslikavati nošnje, možemo tkati i plesti, možemo raditi pašku čipku i priča o kruhu, igračka koja se zove Čičulin. Pričanje priča o legendi, kulturnoj baštini i povijesti zasigurno pridonosi identitetu i očuvanju tradicije. Daj Bože da poživi, ovo je druga godina i evo, svaka čast i ovima tu općinarima koji su to zapravo i prepoznali i koji su evo, imali sluha da, da se održi već druga godina za redom. Drugi Legend Fest je zapravo jedna lijepa manifestacija, nova, sasigurno jedna nova kulturna ponuda za turiste naše županije, ali prije svega jedna nova kulturna ponuda za sve one koji žive u našoj županiji, jedna nova priča za djecu, uglavnom predškolskog uzrasta. Ova priredba je polučila takav uspjeh, a kao što vidite već je puno ljudi koji su došli, a sigurno će ih biti još puno tijekom večeri. Druge godine ćemo također imati neku drugu temu i Legend Fest, pa već možemo sada pozvati ljudi da dođu. Nakon cjelodnevnog bogatog programa, posjetitelji su mogli uživati u prigodnom performansu umjetnika Nikole Falera, koji je spalio zmaja. Čini se kako su svi putevi ovog vikenda vodili u Zagorje. Uz Legend Fest održan je i Bučnica Fest u zagorskim selima, gdje se čak 12 ugostitelja natjecalo za nagradu Zlatna Buča. A kao pobitnik je izašao hostel Kumrovec. Više u prilogu naše Marije Pranjić. Zagorje je regija poznata po ukusnim jelima i gastronomskim manifestacijama, kojima je cilj promocija tradicionalne zagorske kuhinje i zagorskog turizma. Jedna od njih održala se i ovog vikenda u zagorskim selima, a riječ je o petom izdanju Bučnica Festa. Evo do sada, dakle, najviše izlagača, preko 30, najviše posjetitelja, što zapravo dokazuje da dobro radimo i da smo na dobrom putu da brendiramo manifestaciju Bučnica Fest kao jednu od jačih manifestacija u Krapinsko-Zagorskoj županiji. Kao što vidite, program je raznovrstan, Bučnica ima veliki broj različitih okusa i mirisa, na 40 štandova prodaju se domaći proizvodi. Eto, vjerujem da su svi došli na svoj račun. Od 12 ugostitelja koliko ih se ove godine natjecalo u pripremi Bučnice, nagrada Zlatna Buča pripala je hostelu Kumrovec. Mi smo već peti put na natjecanju, međutim, evo, danas se prvi put posrećilo da smo prvi. Velike tajna nema, velim, malo prije sam rekao, to su nijanse. Nijanse i to treba u datom momentu osjećajno ubaciti u realizaciju. To je to. Uz turističku zajednicu Krapinsko-Zagorske županije su organizator ove popularne manifestacije i Ministarstvo poljoprivrede, koje na ovaj način promovira svoje programe i projekte. Pokušavamo na neki način potencirati da evo u konačnici Bučnica bude jednog dana u procesu zaštite i da bude zaštićena kako na nacionalnoj razini, tako i na razini Europske unije. Kao što smo to napravili sa štruklima, sa zagorskim mlincima, sa puranom i svim ostalim proizvodima.
Bučnica Fest svake se godine održava u drugom mjestu turističke destinacije po Plavem Trnacu. Tako će sljedeće godine domaćin biti Kumrovec, nakon toga Desenić, a 2022. ponovno se vraća u Zagorska sela. Bilo je to sve u današnjim vijestima. S vama smo ponovno sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!